To je bio jedan od prvih fakulteta stvarno koji je u Hrvatskoj napravio i preporuke za primjenu umjetne inteligencije, čak drugu iteraciju. Evo, naša uprava zajedno sa povjerenstvom uspjela je napraviti možda među prvima taj nekakav hodogram, preporuke, guidelines za primjenu umjetne inteligencije i za studente i za nastavnike. Evo, mi radimo po tome i za sada to funkcionira. Međutim, ono što je važno da smo morali stvarno svaki nastavnik, asistent kao i student primijeniti umjetnu inteligenciju na jedan drugačiji način. Ja mislim da ne možemo zatvarati oči pred time šta se događa. Jednostavno moramo na neki način vidjeti kako ih naučiti da razmišljaju iako koriste tu umjetnu inteligenciju. Znači mogu ju koristiti u određenim rješavanju određenih zadataka, ali na način da mi to znamo, da se to prijavi, da im to služi samo kao nekakva potpora ili pomoć, ali oni moraju zadržati svoje razmišljanje, rješavanje problema, kritički sagledati ono što umjetna inteligencija pruža, jer danas imate i dosta tih izazova vezano uz umjetnu inteligenciju, a to je da će djeca zaboraviti rješavati probleme, odnosno neće naučiti rješavati probleme.